Štovani gospodine predsjedniče, kolega Horvat, vi ste primijetili da je ova Vlada ukinula sredstva općinama, da skratimo i da budemo razumniji, općinama prihod iz poreza i centralizirala to, uvela u hrvatsku državnu blagajnu. Još uzela 100 milijardi kuna kredita ove 4 godine. A šta je napravila? Znači, proturječila je onom svom programu iz Plana 21 gdje je rečeno decentralizacija Hrvatske je jedan od naših prioriteta. Ne da nisu decentralizirali, nego su strahovito sve centralizirali, ne samo odluke nego i sredstva, a najvažnije sredstva. I zašto podržavate ovu Vladu? Zašto se s njima službeno u koaliciji? Proturječite sami sebi. Pa vi ste dio ove i buduće koalicije. Nije Kukuriku Pijetao prestao kukurikat, ne znam zašto, je li on živ sada ili kako je njegovo sad stanje, ali radi se neki Hrvatska raste mjehur kao mjehur od sapunice, puknice, trajat će 3 tjedna. Ali zašto podržavate ovu Vladu kada je ona osiromašila sve te općine? Demagoški su vam dali, 10 srpskih općina su vukli u red, to su siromašne općine u redu da dobiju nešto. I treba još više dati. Jer to su krajnje nerazvijene općine. Ali uvjeravam vas, po mom nekakvom izračunu i viđenju, da će sve srpske općine gdje živi srpsko stanovništvo imati više štete od ovog zakona nego što su vam dali kao nekakvu kost da glođete ovih 10 općina što su vam nove uvukli. Generalno rečeno, srpsko stanovništvo će imati više štete kao i hrvatsko stanovništvo na širem prostoru. I ništa vam nisu dali. Dok je HDZ bio na vlasti, pravili se ceste na tim područjima gdje Srbi žive, pravili su se vodovodi, osvjetljivano je, bilo je struje, sve se radilo obnova. Ovih 4 godine ne rade ni srpskim općinama, ni hrvatskim, no su uzeli i ti najsiromašniji općinama povukli u državnu blagajnu. Hvala. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Mile Horvat. Uvaženi kolega Dujomire Marasoviću, ja uvažavam vaše retoričke egzibicije koje su neki put simpatične, ali ova egzibicija na temu kosti, glodanja kosti vam nije baš simpatična. Dakle, nismo mi, iako smo sirotinja, iako smo prošli kako smo prošli, ipak nismo nekakvi kerovi da glođemo kosti. Prema tome, treba malo birati riječi za ovom govornicom, pogotovo sad na kraju, jer ni svaka poruka koja se šalje biračima nije baš prava poruka. Može biti kontraproduktivna poruka i od tog se treba čuvati. Druga stvar, mi nismo u nikakvoj koaliciji, niti smo bili u zvaničnoj koaliciji sa SDP-om, ali podržavamo ovu Vladu i podržavat ćemo je do zadnjeg dana jer vjerujemo da je neke stvari dobro uradila i pridržavamo kritiku da je kritikujemo tamo gdje nije. Podržavamo korektno do kraja kao što smo i vašu podržavali korektno do kraja. I nemamo sklonosti nikakvim prebjezima i pretrčavanjima prema dnevnim potrebama. Nemojte voditi previše brigu o općinama gdje su u većinom Srbi, jer to je sad kasno. O tom se trebalo voditi briga puno prije. Tu brigu će voditi bilo koja Vlada. Ova se pokazala kako je mogla, vjerojatno će neka druga imati možda nešto više sluha za te prostore. Ja sam iz tog razloga i rekao da mi podržavamo ovaj zakon kao želju da se ispravi određeno stanje na terenu, ali sam vrlo jasno rekao šta ne valja. I to je po meni jedini mogući način komunikacije i političkog rada. Otvoreno govoriti činjenicama, argumentima ono što nije dobro urađeno. Činjenica da neke stvari u Zakonu o porezu na dohodak nisu dobre, da su proizvele na nekim područjima kontraefekat, a ništa nije konačno i sve se to na neki način može ispraviti.